Sastanak je sa HDZ-om u slučaju da se da idete zajedno, nedostajeće vam dvije ruke. Je li možda jedna među njima upravo u tim manjinama? Gledajte, mi ne znamo ko će biti dio većine i da li ćemo uopće biti dio većine s HDZ-om. Mi to još uvijek nismo dogovorili. I još jedna stvar isto, bilo je puno kalkulacija u prostoru da je neko ministarstvo imena, ništa nije od toga ni dogovarano, ni jedno ime nije izgovoreno. To su sve konstatacije i kalkulacije koje nisu točne. Dobro, neslužbeno se čuje i iz jednog i iz drugog pregovaračkog tima da su nađene još dvije ruke, to je formalni uvjet koji vi u ovom trenu nemate. Ko su ta još dva zastupnika koje bi bila dio te većine, ako se vi dogovorite s HDZ-om? Pa evo, znači, vi sad meni govorite nešto što ja vam govorim sad prije ovoga. Znači, ovo je naš jasan stav kakav je. Mi danas iz svih ovih pregovora nismo mogli vidjeti koja to uopće većina može biti. Ja kad sam vam govorio prije 4 dana, da mi pričamo isključivo o tome da vi, da, kad sam rekao da se prebrajamo ruke, znači mi imamo svoje ograničenje koje imamo. Mi ne možemo ići preko odluka predsjedništva, kod nas postoji sud časti, pregovarački tim kad bi prekršio odluke predsjedništva, mogu biti isključeni stranke. Mislim, vam pričati realno kako je. Mi sa našim ograničenjima možemo sastaviti vlast kako možemo. Vi ste tu u pravu, znači fale ruku.